Iako je većina naših bolnica naviknula raditi sa starim uređajima, u posljednje vrijeme često se i zanavlja oprema. Uz kupnju i nabavku preko nadležnog ministarstva česte su i donacije. Kada je u pitanju Opća županijska bolnica u Našicama, 3 dana prije kraja godine stigla je još jedna i to od Osječko-baranjske županije. Danas svečano počinje sa radom jedan uređaj vrijedan 1.620.000 kuna. Radi se o uređaju sterilizacije za potrebe našeg odjela kirurgije. Evo, postojeći uređaj je odradio svoj vijek od otprilike 15 godina. S obzirom na takvu dugotrajnost i dugovječnost, odlučili smo se uzeti uređaj ponovno istog proizvođača, jednog od najboljih na svijetu. Uređaj će prvenstveno biti na raspolaganju odjelu kirurgije. To je uređaj koji je potreban ne samo za kirurgiju, za kirurške grane, već je apsolutno potreban za sve od druge odjele, jer s time vršite sterilizaciju i ostalih instrumenata. Prošli uređaj je bio dotrajao, zbog čega smo na neki način imali problema sa samom tom sterilizacijom, ponavljali smo procese toga. Istodobno, vi morate znati da mnogi instrumenti su izrazito vrijedna oprema i potrebno je za njih posebna vrsta, znači, sterilizacije. Tako, sa dolaskom ovog sterilizatora, koji je zaista jedan od boljih, naša kirurgija, odnosno naša cijela ustanova, je, kao što sam i rekao, dobila Božić. Osječko-baranjska županija samo je tijekom ove godine Općoj županijskoj bolnici Našice iz decentraliziranih sredstava donirala opremu vrijednu približno 7 milijuna kuna. Osječko-baranjska županija kontinuirano ulaže u Našičku bolnicu. Našička bolnica kao takva to i opravdava, naravno, kroz svoj rad, organizacije i sustave funkcioniranja koji su stvarno na zavidnoj razini. Tu moram i svaki put kad dođem u Našičku bolnicu moramo dati prvenstveno priznanje medicinskom osoblju, naravno i ravnatelju, na svemu onome što čine i onome što rade, da Našička bolnica bude i na toj razini koji je. I mi kao županija, naravno, sudjelujemo u tome i prepoznajemo to, ali Našička bolnica u ovo vrijeme pandemije ima još jednu dodatnu ulogu, to je sekundarni centar, COVID centar koji mora voditi brigu i naravno i o COVID pacijentima. Kako bi bolnica što bolje funkcionirala, svoj prilog daju i sam grad Našice. Da i mi sustavno ulažemo svake godine 200.000 kuna, ali ono što je važno isto reći, da smo obnovili u zadnjih par godina onaj prsten oko bolnice, pristupne ceste, gdje se sigurno povećala sigurnost samog hitnog prijema. Kao što je župan spomenuo, ova je bolnica i sekundarni COVID centar. Trenutna situacija je dobra. Broj hospitaliziranih je u opadanju, a zahvaljujući visokoj procijepljenosti od čak 80%, trenutno nema ni zaraženih, ni djelatnika u samoizolaciji, zaključuje ravnatelj Šimić.